Hvala vam lijepo, evo poštovani gradonačelniče grada Zagreba, poštovani državni tajniče, predsjedniče uprave HŽ Infrastrukture, svi prisutni predstavnici medija, drago mi je evo da počinjemo utorak sa ovakvim dobrim vijestima, sa jednim vrlo važnim projektom, poglavito koji se odnosi na grad Zagreb, obnova željezničke infrastrukture, projekt, odnosno ugovor vrijedan oko 200 milijuna kuna. Dobro je da smo evo počeli koristiti i koristimo sredstva ne samo iz kohezije, nego i iz nacionalnog programa oporavka, budući da se ovakvi projekti 100% financiraju iz Europske unije. I evo čestitam HŽ Infrastrukturi na provedenom postupku odabira izvoditelja, pozdravljam naravno i Sviterski, tvrtku koja je dosta uključena u željeznički sektor, puno je radila već na HŽ Infrastrukturi, ali i na obnovi tramvajske infrastrukture u gradu Zagrebu. Tako da, gledajući ovaj proces, mislim da 18 mjeseci je rok koji je dostižan, budući da su projekti koji su sada rađeni, a to je Savski Malog Zagreb, koji je također radila tvrtka Sviterski, koji se nastavlja na ovaj projekt, praktički do granice sa Slovenijom, mi ćemo imati obnovljenu prugu. Brzinom će se voziti, odnosno prometovati 120 km na sat i naravno do kraja godine ćemo otvoriti i tu dionicu i dionicu Zapreš i Zabok. To su dva projekta ukupne vrijednosti oko 130 milijuna kuna.